Draga gospođo učiteljice, ne začudite se ovom pismu kasnom. Podsjetiše me na vas dvije male ptice, dvije obične ptice na žici telegrafskoj. Sjetih se, znate, onih vaših priča punih ljubavi za ptice nevine i slabe, poslije kojih smo zbog svake praćke i kamička klečali dugo iza table. Ne zamjeram vam, daleko bilo, pa čak ni to što me vukoste za uši. Sve je to danas na svoj način milo i prijatno je od toga u duši. Ja se često sjetim tog vremena davnog. Rata, zime, gladi, bodljikave žice. Nije bome tada bilo jednostavno naučiti nekoga da zavoli ptice. Gospođo, to je u najmanju ruku junaštvo dostojno poštovanja. Učiti nekoga ljubavi uz huku jednog strašnog rata, jednog propadanja. Hvala vam, gospođo učiteljice. I ne začudite se ovom pismu kasnom. Podsjetiše me na vas dvije male ptice, dvije obične ptice na žici telegrafskoj.